Best for Soil, antagonisti mikroba i sredstva za biološku kontrolu. Praktične informacije. Pozdrav, ja sam Mihael i u ovom ćemo video zapisu objasniti što su antagonisti mikroba i kako se mogu koristiti kao sredstva za biološku kontrolu bolesti koje se prenose tlom. 1 gram tla sadrži više od 100 milijuna mikroorganizama, pretežno bakterija, ali i aktinomicete i gljivice. Većina njih su saprofiti, što znači da razgrađuju mrtvu organsku tvar. No mali broj može zaraziti žive biljke i uzrokovati biljne bolesti koje se prenose tlom. Obično ih se naziva patogenima koji su urođeni tlu. Suprotno tome, druga skupina mikroorganizama koji žive u tlu može imati antagonistički, odnosno nepovoljan učinak na patogene u pravim uvjetima. Poznati su kao mikrobni antagonisti. Postoji 4 glavna načina kako mikrobni antagonisti utječu na patogene u tlu. Prvo, izravni parazitizam i smrt patogena. Drugo, natjecanje s patogenom zbog hrane ili povoljnog staništa, odnosno niše. Treće, izravni otrovni učinak na patogen pomoću tvari sličnih antibioticima. I četvrto, neizravni otrovni učinci na patogene hlapljive tvari koje proizvode antagonisti. Kompost je rezultat transformacije organskih sirovina mikroorganizmima. Stoga organski dodatak može biti vrlo bogat mikroorganizmima, uključujući mikrobne antagoniste. Važna skupina antagonista u kompostu su gljivice iz roda Trichoderma. One mogu razgraditi celulozu, važnu komponentu biljnog materijala koji se koristi za kompostiranje. Budući da su stanične stjenke omiketa, kao što su vrste Phytophthora i Pythium, također izrađene od celuloze, Trichoderma će utjecati i na opstanak ove skupine patogena u tlu. Druga skupina važnih mikrobnih antagonista su bakterije roda Bacillus. Oni su otporni na toplinu i stoga mogu preživjeti visoke temperature u termofilnim kompostima. Stoga dodavanje komposta u tlo ne samo da poboljšava njegova fizička i kemijska svojstva, već i obogaćuje tlo potencijalnim nizom mikrobnih antagonista. Biljke opskrbljuju mikroorganizme iz tla hranjivim tvarima putem svojih izlučevina iz korijena. Stoga je tlo oko korijenja, takozvana rizosfera, posebno bogato mikroorganizmima. S obzirom na to da patogeni moraju biti u kontaktu s korijenjem kako bi ih inficirali, rizosfera koja sadrži veliki broj mikrobnih antagonista osobito je korisna u zaštiti biljaka. Pokrovni usjevi i zelena gnojidba pružaju dodatne hranjive tvari makro i mikroorganizmima tla tijekom procesa raspadanja. To će povećati aktivnost mikrobnih antagonista u tlu. Supresivna tla su tla na kojima se određene bolesti koje su mu urođene razvijaju unatoč ponovljenom uzgoju istog usjeva i prisutnosti patogena u tlu. U nekoliko slučajeva to su uzrokovali specifični mikrobni antagonisti na dotičnim tlima. Izolacija i identifikacija takvih mikroorganizama omogućava potencijal za dobivanje vrlo učinkovitih mikrobnih antagonista. Nakon množenja, oni se mogu komercijalizirati i staviti na tržište kao sredstva za biološku kontrolu ili skraćeno BCA. BCA se ponekad komercijaliziraju kao sredstva za zaštitu bilja. U ovom slučaju moraju dokazati svoju učinkovitost za kontrolu patogena koji se prenose tlom kako bi dobili svoju registraciju. Budući da je ovaj postupak skup i dugotran, u nekim se slučajevima BCA ponekad prodaju kao ojačivači za biljke, biljni stimulansi, organska gnojiva ili slični proizvodi. U ovom se slučaju njihova učinkovitost protiv bolesti koju prenose tla ne može samostalno provjeriti. BCA se često koriste za zaštitu sjemena ili biljaka od rane infekcije patogenima koji su urođeni tlu. Glavna metoda primjene je obrada sjemena ili uklanjanje korijena sa BCA neposredno prije sadnje.
Ovisno o državi, broj komercijaliziranih i dostupnih PCA varira. Best for Soil neće promovirati određene proizvode, ali se nada da će potaknuti razmjenu između stručnjaka u svezi s njihovim iskustvima korištenja komercijalnih BCA proizvoda. Stoga ne oklijevajte kontaktirati Best for Soil ako želite uspostaviti zajednicu prakse koja će dijeliti svoje znanje o BCA.